Četvrta mudrost posta, kako kažu učenjaci, je podizanje čovjeku deređa i na ovome i na budućem svijetu. Što se tiče budućeg svijeta, znate hadis da smo spominjali, a i vjerovatno ste ga čuli na drugim mjestima, gdje Allah dželešanuhu spominje u hadisu kuciju dio hadisa i kaže posebno ističući vrijednost posta i kaže fa innahu li wa ana ajzi bihi, a post je moj, prošli put smo o tome malo duže govorili, post je moj, pripisuje sebi post Allah dželešanuhu, što ukazuje da je post veličanstven, veliko djelo. Jer čim ga Allah dželešanu pripisuje sebi, post je moj i ja za njega nagrađujem. I kažu učenjaci, nije spomenuo Allah subhanahu wa ta'ala kako nagrađuje, koliko nagrađuje, što ukazuje, ta skrivenost ukazuje na ogromnu nagradu, tako da je čak nije ni spomenuo. Spominuo se druge mudrosti, o tome smo pričali prošli put. Pa podizanje deređa čovjeku što više posti, radi Allaha dželešanu, da ga niko ne vidi, da se ne hvali i slično tome, samo radi gospodara i ni radi kog drugog. Ovo i ni radi kog drugog je jako važno. Jer imate ljudi, gdje god kako dobro djelo, gdje god može nešto da učini, on odmah to objavi, kaže, objavi se dobro djelo koje ima potrebe. Ili za posticaj drugog svijeta. A sve što nema potrebe, sve što nije ni posticaj drugog svijeta i sve što nisi nekome autoritet i neće se niko povesti za tobom, nemoj nikom ništa govori, šuti i radi za sebe. Radiš za svoj test, jer ti si sada na testu. Hoćeš li ga položiti ili ne? Kako ćeš dobiti rezultat na sudnjem danu, to ovisi sada od dva uslova. Da li je to radi Allaha urađeno i da li je urađeno onako kako je to Muhammed ali selam pojasnio. Ne kako to neko želi, ne kako je to neko ubacio, nego kako je to Muhammed sallallahu alejhi ve selleme kao posljednji Allahov poslanik pojasnio ljudima. I tako se stiže sa dobrim djelom, ukoliko ga čovjek očuva, stiže na sudnji dan i nagrada ga čeka. I zato je podizanje deređa, stepeni na sudnjem danu jedna od mudrosti posta. Tako nam kažu učenjaci. Kako? Pa zato što je čovjek mnogo postio i povećava mu se stepeni u džennetu. Posebno sa postom, jer je to veličanstveni ibadet.